način borbe protiv korupcije. Dakle, mi se borimo protiv korupcije tako da su pravosudna tijela tijela kaznenog progona u potpunosti samostalna i neovisna u svom djelovanju i radi zakonito. Dakle, DORH radi zakonito, USKOK radi zakonito, policija radi zakonito i nema upliva, nema naloga. Ovo što čujemo od njega, to su nalozi. Su nalozi tijelima kaznenog progona, ovoga ćemo uhapsiti. Ovaj će izgubiti sve. Dakle, to su te diktatorske manire, manire koje negiraju sve postulate demokracije, svu diobu vlasti, svo poštivanje neovisnih institucija i de facto su prijeteće drugim ljudima. To nam jedino može poslužiti da dođemo do zaključka, da je očito tako bilo dok je bio premijer. Da je tad valjda znao koga se prati, koga će se kazneno progoniti, možda je davao naloge tadašnjim državnim odvjetnicima, ravnatelju policije, ovoga da, ovoga ne, jer to sve što on govori je upravo ta manira diktatorskog i totalitarnog ponašanja i to nije naš svijet, to nije naš cup of tea, što bi rekli Englezi.